iskvarilo se zgrada gdje smo imali velikog vozača, Lenu Šoštarića, i nekak se ono poklopilo. Evo, pred 25 godina to je bio Nenad Šipić, prvak Europe, puno vremena je prošlo. Evo, Veroko nam se tu pojavio, sigurno selektor Danko Brajan je dao veliki doprinos svemu tome. Ja se želim zahvaliti i gospodinu Caru i klubu koji su dali velik doprinos da Roko ima gdje trenirati, ali želim se zahvaliti svim klubovima discipline motocross, jer ti klubovi jasno mu omogućavaju da ovakve mlade snage hrvatskog motosporta imaju gdje trenirati, imaju gdje voziti, s kim se natjecati, i zato još jedan put i hvala i sve čestitke obitelji, timu, klubu, treneru i jasno selektoru koji su bili u Češkoj gdje se prvo mjesto je osvojilo. Hvala vam. Ovak, sama utrka gdje je Roko postao prvak Europe, za nas pratiću ekipu je bila dosta emotivna. Što se tiče, to je rezultat ove cijele obitelji Ivandić, to nije došlo preko noći, to nije došlo slučajno. To je produkt 10 godina rada, 10 godina suza, krvi i znoja. I oni su kao obitelj jedna cjelina, oni žive motokros i 2 sekunde u drugu. Tako da evo, stvarno smo uspjeli u onome što smo se nadali. Nismo htjeli pod navodnicima ništa ono reći sad budemo mi pobjedili to, nego smo sve to radili kao normalna, da je to normalna utrka, i nismo htjeli Roka opterećivati s ničim, jer znali smo da će on dati sve o sebi da napravi dobar rezultat. Evo, na kraju, evo, europski smo prvaci i mislim da je ovo uspjeh za cijeli hrvatski motocross, za cijeli hrvatski motosport. I stvarno, mi smo učili od generacija prije nas, mnogi su pokušali, bili su u loketu i nisu imali mogućnosti koji mi, ali evo, nama se otvorilo taj vikend i stvarno smo uspjeli napraviti vrhunski rezultat. Bog svima, ja sam Roko Ivanić, imam 11 godina, sad ću u 5. razred. Motocross sam krenuo voziti sa 3 godine, kada je jednom brat dobio motor ispod bora. Onda sam ja imao jedan biciklić i tad sam sve krenuo voziti po blatu i po svemu. I onda sam jednog dana ja isto dobio motor pod bor i tad sam sve krenuo isto voziti. Prva trka mi je bila sa 4 godine u Ribniku. Tamo sam prvi put postartao sa rampe. I tada je krenuo taj život motocross. Sad smo imali trku u Loketu, tamo smo napravili jako dobar rezultat, puno smo trenirali za to, trenirao sam za to 4 godine, vozio sam europsko prvenstvo 3 godine za redom i evo, prvu godinu sam prvi put vozio europsko prvenstvo, nisam tada napravio, nisam se kvalificirao Loket. Drugu godinu europskog prvenstva sam se uspio kvalificirati Loket. Tada trka nije baš bila najbolja. Bila je puno veća konkurencija, bilo je više vozača. I evo, ove godine sada bilo je isto dosta dobrih vozača. Puno je bilo borbe na ovoj trci, ali sam se uspio izboriti sad na oba dvije trke. Prije 2 tjedna smo imali trku svjetskog prvenstva. Tamo sam s prvom trkom bio dosta zadovoljan, bio sam malo razočaran kada sam uspio biti četvrti, pa sam onda pao jer sam se zabio u drugog vozača. S drugom trkom nisam baš bio tako zadovoljan, bio sam dosta nervozan od prve trke i tada je sve poslo malo po zlu, nisam se baš dobro vozio, bio sam pao 3 puta i tada sam skužio da više neću biti ni nervozan prije trke, i tada sam došao u Loket, bio sam pouzdan u sebe i napravio sam najbolji cilj koji sam mogao napraviti.